Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dalmacija moga oka. I ovoga smo puta za vas pripremili zanimljive kulturno-povijesne priče. Povijesna bitka između Marinaca i Osmanlija prikazala se u povijesnom ambijentu u centru općine Marina. Marinska bitka 1657. u autentičnom povijesnom ambijentu srednjovjekovnog naselja prezentirala se u centru Marine. Mimohod povijesnih postrojbi uz pratnju Hrvatskog glazbenog društva Zrinski Donja Kaštela i misa za marinske branitelje u crkvi Svetog Ivana prethodili su svečanom otvaranju kulturno-povijesne manifestacije. U prikazu bitke prisustovalo je oko 100 sudionika, članova povijesnih postrojbi. Pa evo, sa zadovoljstvom se vraćamo u povijest, davnu 1657. godinu, kad su naši marinci vodili tešku bitku protiv daleko nadmoćnije vojske Turaka Osmanlija, koji su došli osvojiti Marinu, koja je bila tada jedan jako bogati kraj. I nakon što je izginulo 300 muškaraca u borbu, žene su same ostale u Pulu i kad su Turci krenile, one se nisu željele predat, nego su se obukle u muškarce i krenule u napad, u obranu svog doma i svoje djece. I tako, i na kraju su se, kako su se presvukle, kad su i Turci ipak uspjeli osvojiti, oni su se iznenadili i vidjeli da su to žene, odlučili su ih poštediti. Jedna žena koja se nije tila pomirisa ton sudbinom, Jele Marunova, je zapalila baču sa barutom i sve je digla u zrak. Tako. A neki su pobjegli, neki su izginili, ali evo, epilog želimo ovdje prikazati nekim storytelling konceptom, prikazati taj važan dio naše povijesti. A svakako, mislim, žene, evo, pokazuju da odavno dana ne drže samo tri kuta kuće, nego i četvrti kut, i da su žene u jedne iznimno nježnim stvorenjima, ipak se krije najveća hrabrost kad su u pitanju ili dom, kad su u pitanju djeca. Jednostavno nalazimo tu snagu i hrabrost u nama i to je upravo zanimljivost ove same borbe, te žene koje su se obukle u muške i odlučile krenuti u rat sa dalekobrojnijim neprijateljem. Ja se nadam da će biti pozitivna očekivanja i evo, radimo ovo da ljudi ne zaborave svoju povijest, slavimo ovaj dan, naše branitelje, sve kako i ženske, tako i ove naše muške koji sudjeluju ove godine u mimohodu. Ali evo, mi smo u pripremnim fazama za osnivanje povijesnih bregada naše općine Marine, koji će onda u buduće i dalje razvijati našu bitku i proširiti na neke druge, sa nekim drugim sadržajima. Sve su naše te povijesne udruge došli u svojim odorama, tako da bi što vjernije prikazali sam događaj. Tu će biti sad i ove godine profesionalni glumci, angažirali smo, bit će pripovjedač Joško Ševo, naša Marinka Ana Uršula Najev i brojni drugi poznati glumci sa područja Hrvatske. Tako da ćemo to probati nekako održati na taj način. Imali smo 2 godine pauze, daj Bože da više ne bude pauze, da sad krenemo normalnim radom. Znači, Marinska bitka, 1657. godina, uprizorenje. Kroz svoju čitavu povijest hrvatski narod je vodio obrambene ratove, nikad nije bio osvajački i napadački, i to simbolizira cijelu našu domovinu, od Marinske bitke do na kraju i samoga grada Vukovara. Mještani Marine nisu uspijevali zadržati napade kroz razrušene zidove i na kraju dolazi do pada Marine, no Marinke su pokazale neviđenu hrabrost. Tako je, marinske žene su posebne žene i ribarice i težakinje. Evo, i u toj jednoj bitci sjetile su se kad je nestalo muškaraca, pa su, kad su pogubljeni svi muškarci, kako bi dokazali Turcima da ih još ima, one su odjeću skinule sa mrtvih muževa, obukle i pokazale Turcima da ih još ima, i na neki način su zavarale Turke i malo dali do znanja da mogu ovih djeca i žene ostale
pobjeći brodovima iz same marine i malo su odugovlačili tu samu bitku. Hrvatski čovjek, hrvatsko biće, uvijek, kažem, vodilo obrambeni rat. Evo, i u Domovinskom ratu imamo 11 poginulih marinskih vitezova na čelu Andrijom Matijašom Paukom. I često nismo vodili bitke na ovim prostorima, ali smo išli na granice domovine Hrvatske kao i u Domovinskom ratu da bi sačuvali državu, stvorili smo državu i daj Bože da nikada više naša djeca, naši unuci ne budu morali braniti državu, ne budu morali nositi pušku i braniti granice domovine. Kulturni turizam, budućnost općine Marina. Želimo to prezentirati našim turistima, pa i domaćim ljudima koji većina njih i ne zna šta se događalo, kako se događalo. I evo, iz godine u godinu nadamo se da ćemo napredovati u tome, da ćemo sve više domicilnih ljudi koji će sudjelovati u tome, da ćemo jednu postrojbu domicilnu, marinsku, koji će biti u okviru KUD-a Andrija Matijaša Pauk, i onda bi ta bitka još više dobila na značenju i ta cijela prezentacija te bitke i za turiste i domaći narod, ali i za našu djecu da znaju kako je to bilo i da ih ne opterećujemo s povješću, ali neka znaju kako su kroz povijest hrvatske žene i hrvatski ljudi, hrvatske vojnici borili se za ovu našu lijepu domovinu. Manifestacija nije mogla proći bez kralja i kraljice. Mi smo jedini iz konca, dakle druge polovice 11. stoljeća, dolazimo iz hrvatskog kraljevskog grada Knina, koji je na neki način obilježio cijelu našu hrvatsku povijest iz onog vremena hrvatskih knezova i kraljeva, gdje je kralj Vitez Zvonimir nakon krunidbe u Solinu 8. listopada 1075. izabrao upravo jedinu prijestolnicu, a to je hrvatski kraljski grad Knin, za razliku od prijašnjih mojih suvladara koji su u biti izabirali i Solin i Biograd na moru i Nin i Tomislav grad, dakle ovo je jedini kraljski grad do kojeg mi dolazimo. Naša je priča jednostavna da smo u naše vrijeme bilo, dakle, zaista bogata zemlja svim darima. Mi smo štitili onu nemoć, mi smo štitili udovice, siročad i sve one ranjene skupine, što bi danas preporučio ovim današnjim našim političanim i vladajućim strukturama. Marinska bitka je mene kao pjesnika i kao književnika i kao profesora inspirirala kad jedna žena žrtvara svoje tijelo, dakle žrtvara i sebe i mnoge žene da ne bi pala, da ne bi oskvrnila čast žensku, i to danas opet ponavljam da i danas mnoge žene moraju pamtiti gdje je digla tu barutanu kako bi zaštitila sve tadašnje žene i sebe naravno svakako, da ne bi Turci ono što su nažalost činili po svim tadašnjim krajevima Hrvatske, i to je mislim jedan primjer, egzemplar kako i današnje žene trebaju vrednovati naše heroine iz one naše bogate i slavne povijesti. Evo, dama pored vas će nam otkriti što reći o toj hrabrosti, gledajući samo tu priču marinske bitke. Marinske žene su pokazale snagu, hrabrost koja se ne viđa uopće ni u onim najhrabrijim i najvećim pričama. Pa na našu radost, kao ljudi koji svakako cijenimo i vrednujemo svoju povijest, ovaj primjer je zapisan. Ovaj primjer je doista u knjigama, u povijesti, i danas ga se možemo tako kao činjenicu sjećati. Naravno da takvih primjera je bilo kroz povijest, ali nažalost nisu zapisane. I ovo nam je opomena da svaki takav primjer, nevažno je o kojoj godini se radi, o prošloj ili o nekom događaju prije nekoliko stotina godina, svakako treba vrednovati, govoriti, obilježavati i slaviti, jer upravo evo, jedan ovako davni primjer može biti izrazito odličan pokazatelj današnjim suvremenim djevojkama, jer problemi ostaju uvijek isti, samo se mijenjaju protagonisti, možemo tako reći. Tako da hrabre žene, o kojoj god godini govorili, ja mislim da na ovim područjima oduvijek žive. I naravno današnja vaša uloga u prezentaciji marinske bitke, što reći je nakon vašeg iđira, što ste prošli ovim marinskim područjem? Pa ovako, kao i na svakom srednjovjekovnom događanju, mi se trudimo uklopiti kao udruga u organizatorovu ideju. Kralj Dmitar Zvonimir i kraljica Jelena Lipa su naši zaštitni znaci, odnosno mi smo zaštitni znaci tih likova, i naša udruga se naravno oslanja na to slavno doba hrvatske povijesti. Međutim, prilagodit ćemo se organizatoru, tako da će kraljica skinuti krunu i u nekoj drugoj ulozi, nadam se, bok uz bok hrabrim marinskim ženama
nama dati svoj obol ovoj manifestaciji. I za sam kraj da zaokružimo priču u nekim današnjim modernijim vremenima, kulturni turizam, njegovanje kulturnog turizma, pa evo gledajući sve te neke i prethodne priče kojima se sudjelovali, to doista privlači kako domaće, tako i strane posjetitelje. Pa mislim da kod nas zapravo mi svi radimo sa srcem. Oslanjamo se na te naše povijesne priče, istine i legende, ali sa srcem. Mi smo veliki lokal patrioti, jel tako? Onaj tko živi u Marini najviše voli Marinu i njezinu povijest, mi iz Knina, svoju kninsku, a opet je to jedna doista velebna i puna pouka povijest. I to je ono što ja mislim svaki čovjek prepoznaje. Nevažno je li on Poljak, je li on Čeh, je li on Austrijanac, je li on Hrvat na kraju krajeva, je li on netko s visokim obrazovanjem ili nikakvim, ta srčano i ljubav kojom se prenosi neka priča se osjeti. Ista je priča kao i Torcida i Dinamo i Hajduk, jel tako? Dakle, ako se nešto prepričava, govori i igra sa srcem, pa koliko je to onda zapravo glume? To prepoznaje publika i evo želim svima doista da uživaju u ovoj predstavi, ali i da svakako vide u dubinu priče i da ponesu ove pouke sa sobom kući, jer one mogu živjeti doista i u današnjem vremenu. I za sam kraj, evo za samog kralja, reakcija večerašnja, što očekivati? Vidimo, već se ljudi okupljaju. Pa ne samo, dakle, cijelo poslije podne, ja sam imao tu čast biti ovdje od nekih od 16 sati, zaista predivna slika, ali jedna vrlo interesantna informacija kad neki danas govore o isključivosti. Ako sam ja s koncem 11. stoljeća bio uključiv, pa izabrao ovakvu jednu kraljicu iz Arpadovića plemena, dakle, Sugarskog dvora, onda je to dokaz da mi Hrvati znamo poštivati ljepotu, a to je moja kraljica jedna lijepa, neka večeras bude ljepota, obilježje i Božji blagoslov u našoj drevnoj i krasnoj Marini. Marinska je bitka okupila jedan cijeli tim. Prevladavale su mlađe generacije, primjerice uloga glasnika. Je, zanimljivo je vidjeti te neke dogodovštine iz povijesti, kako su zapravo žene na neki način odigrale veliku ulogu i spriječile zapravo tursko osvajanje ovog mjesta. I u tom kontekstu današnjeg i feminizma i svih tih teorija, i jako je zapravo zanimljivo vidjeti da je u povijesti to daleko u 15. stoljeću postojao takav primjer u kojem su žene odigrale zapravo jednu vrlo veliku, snažnu, značajnu ulogu. Pa evo, ja mislim da je ovo super inicijativa, rijetko gdje zapravo vidi se nekakva želja da se nešto ovako povijesno prikaže. Dobro, imamo Đurđevac, imamo, bilo je prije i Slavonski Brod, te bitke sa Turcima i tako to, ali jako je po meni pohvalno da se ovakve stvari događaju ovdje na obali i da ljudi vide raznoliku ponudu, ne samo nekakvih zabavnih festivala, nekakve niske kvalitete, nego i ovako nekakve povijesne tematike i slično. Najveća zanimljivost vezana uz obranu Marine od Turaka 1657. godine je pojava 30 naoružanih mladih žena u muškim odorama, koje su aktivno sudjelovale u borbi. Najpoznatije su dvije mlade udovice, Kate Despotova i Matuša Škriljina, koje su na kraju bitke zarobljene. Treća hrabra žena, djevojka po imenu Jele Marunova, zapalila je nekoliko bačvi baruta u kuli, ubivši pritom veliki broj neprijatelja. Ja igram jednu od marinskih žena koje su branile Marinu, Kate Despotova. Ona je bila mlada udovica koja je zajedno sa tom skupinom žena branila grad kako bi spasila i svoju djecu. Dalmacija je gladna i žedna ovakvih prezentacija i predstava, jer ipak iza svojih leđa čuva bogato baštinsko nasljeđe. Pa zapravo je jako lijepo vidjeti ovoliko puno ljudi tu i koji su došli pogledati, koje zanima ovaj povijesni događaj i generalno atmosfera koja se tu stvorila. Plešemo trbušni ples, znači plešemo to sa sabljama i sa činelicama i ostalo ćete vidjeti. Plesna je točka približila publici neka davna vremena marinskog područja. Pa mislim da je dosta potrebno ovoj zemlji takvih priča što više i da se što više prikazuje ta naša povijest, Hrvatska i općenito žene u povijesti, žene kao borkinje. Inače, ples sa sabljama, ples koji privlači poglede. Pa ljudi inače zanima dosta, pogotovo sa sabljom, mislim zanima ih i ostali rekviziti, ali sablje općenito ih dosta su atraktivne. A što se tiče same izvedbe, nije opasno kako izgleda na prvi pogled? Pa nije, mislim, ako se zna sa sabljom nije neka opasnost. Kako će čuvati? Kosma!
neka se pošalje, neka uzmu sliku gospe iz naše crikve i ona će ih spasiti. Ja večeras glumim hrabru marinsku ženu Jelu Marunovu, koja je u ovoj kuli zapalila bure baruta i raznijela i sebe, žrtvovala znači svoj život, kako bi spasila život svoje djece. Pričajmo o našoj povijesti, kulturi, baštini, jer sve to zajedno ide nama na ponos. Pa tako je, inače, jako loše pričamo o svojoj tradiciji, o svojoj kulturi, o svojoj povijesti. Rekla bih da smo se naročito u doba Jugoslavije i sramili svoje kulture, svoje povijesti, svoje nošnje. Hvala Bogu, to sad ide u nekom drugom smjeru i nadam se da će i turisti koji su ovdje uživat večeras, a da će do godine puno više domaćeg stanovništva sudjelovati u samom uprizorenju kao statisti. Manifestacija Marinska bitka održala se u organizaciji turističke zajednice uz potporu općine Marina. Nakon 2 godine stanke, ova se predstava jedva dočekala. Prije 2 godine nismo uopće bili pripremljeni. U smislu da će biti pravo oružje, da će se pucat, da će letiti zapaljene strijele. I to smo preživjeli, valjda ćemo i večeras. A kada je došao taj trenutak, prizor napada na Marinu, publika je zastala i vratila se u 1657. godinu. Kud pleter iz Dugopolja simbol je kulturne scene ovog dijela Dalmacije. S radom je započeo u proljeće 1998. godine. Kud pleter. Ponos općine Dugopolje. U djelatnosti Kuda pleter, primarno je organizacija kulturno-umjetničkih programa u općini Dugopolje. Koncerti, smotre, festivali, izložbe, predstave, promocije knjiga, projekcije filmova, zaštita materijalne, nematerijalne, prirodne i kulturne baštine zavičaja. I negdje u ovo doba od godine smo inicijativom par entuzijasta iz općine Dugopolje za ljubljenika u tradiciju i kulturu, praktički samo godinu dana nakon nastanka općine Dugopolje, krenuli u realizaciju manifestacije, odnosno obnavljanje velike manifestacije koja je godinama bila tradicija u Dugopolju, a to je proslava Svetog Mihovila, zaštitnika općine Dugopolje. I je tako jedna šačica entuzijasta i zaljubljenika u stara pjevanja, kolo, stare derneke, jel? Skupila se i napravila praktički prvu proslavu Svetog Mihovila 1998. godine, ali čisto onako spontano događanje zaljubljenika u kulturu. Pokazalo se na koncu konca da ta organizacija tog prvog Mihovilova praktički nakon nastanka Republike Hrvatske ispala dobro, da su ljudi bili zadovoljni i na neki način je to bila dovoljni poticaj mjestu da se počne razmišljati o tome da se oformi doista legitimna skupina, folklorna, koja će nastaviti razvijati rad sa mladim generacijama, a s druge strane čuvati tradiciju mjesta. I već 99. praktički je osnovano kulturno-umjetničko društvo Pleter. Općina Dugopolje, općinsko vijeće je stalo iza te inicijative. Prvi predsjednik Kuda Pleter, tada profesor Stanko Balić, kasnije dugogodišnji predsjednik Kuda, stao je praktički čvrsto uz kulturno-umjetničko društvo Pleter i odmah od samog početka se počelo već raditi ne samo osnivanju izvorne folklorne skupine, nego se zamah dao i ostalim vidovima razvijanja umjetnosti i kulture u Dugopolju i nekakve druge skupine koje su u to vrijeme još funkcionirale, recimo, ne znam, postojala je ženska vokalna skupina Kraljica Elena koja je radila, praktički izašla dio entuzijasta, je radio simultano kao pjevači te skupine, a s druge strane su bile i članice župnog zbora
pa je onda nakon vrlo kratko vremena su se praktički fuzirale unutar kulturno-umjetničkog društva Pleter i skužilo se u principu da možemo na takav način nastaviti dalje i otvoriti kulturno-umjetničko društvo Pleter ne kao izvornu folklornu skupinu, nego da damo svim zaljubljenicima svih vidova kulture i umjetnosti mogućnost da u jednoj formalnoj organizaciji praktički rade na očuvanju tradicije, na razvijanju kulture, ali i da imaju svoju slobodnu umjetničku ekspresiju. I tako nekako funkcioniralo te prvih par godina kao i svima, jel, dok se to krene velikim entuzijazmom, obnavljala se narodna nošnja, prvenstveno ona, tu smo jako puno radili i truda sebi dali u radu sa Etnografskim muzejom u Splitu, njihovim fundusima, sačuvane nošnje koju smo imali, odlučili smo da ćemo raditi rekonstrukciju s kraja 19. početka 20. stoljeća. Društvo je jačalo u broju, jel, u kvaliteti programa koji se pripremio i negdje tako 2003. godine, kad smo već negdje bili na prvih 5 godina aktivnog rada, odlučili smo da je sada već vrijeme, pored same proslave Svetog Mihovila i uobičajenih koncerata božićnih i uskrsnih, s obzirom da smo imali žensku vokalnu skupinu Kraljica Jelena, jel, koja je bila nositelj takvih manifestacija, da bi možda bilo dobro da krenemo i u nekakvo osmišljavanje nekakvog programa koji bi mogao biti preziđe nekakvog kulturnog ljeta, znači da obogatimo malo ponudu u to doba. KUD Pleter Dugopolje ističe sudjelovanje na brojnim regionalnim i međunarodnim manifestacijama i smotrama. Također, Pleter je jedan od osnivača i član Saveza KUD-ova Splitsko-dalmatinske županije. Od osnutka je glavni organizator svih kulturnih manifestacija u općini Dugopolje. Od 2004. godine organizira međunarodne folklorne susrete Ljepota u kamenu, Kamenitom. Iz godine u godinu sekcije su samo rasle. U međuvremenu broj sekcija se proširio, jel? Osnovali smo i glazbenu sekciju, mandolinsko-tamburaški orkestar i svirače tradicijskih glazbala. Nastala je ženska klapa Murtela, znači iz članice iz ženske vokalne skupine mlađe koje su bile sklone i lijepoj dalmatinskoj a cappella pjesmi. Imale su intenciju oformice kao posebna klapa, pa su nastale one 2004. godine. Nastao je dječji ansambl, jer smo u to vrijeme već jako puno radili sa mladima, pogotovo sa djecom osnovnoškolskog uzrasta, tako da iste te 2004. godine, praktički od kad su međunarodni folklorni susreti, to nam nekako prekretnica ta godina, jel? Je nastao i dječji folklorni ansambl i od tada praktički nastavak ide samo uzlazno, jel, eksponencijalno gore, društvo funkcionira čitav niz godina na zadovoljstvo svih i dobro radi. Pleter, Hrvatski Pleter, s razlogom stoji na naslovnoj stranici ovog KUD-a. I onda smo rekli, ok, malo smo sjeli, tada inicijativa bila tadašnjeg predsjednika profesora Stanka Balića, razmišljalo se o možda nekakvoj konkretnije o poveznici koja bi bila samo folklorna, i onda smo rekli, ne, ako je već intencija da kroz KUD Pleter razvijamo i kulturu i umjetnost, jel, i da ona nije isključivo vezana za folklornu tradiciju, a muzes nešto što je odrednica hrvatske kulture i umjetnosti, s jedne strane to je dio naše povijesti, to je nešto što moramo čuvati, na što moramo biti jako ponosni, hrvatsko je, naše je, jel, domoljubno, rodoljubno, a s druge strane, pod Pleterom vi kad uvezete možete uvesti što god. Jel? Pleter sam po sebi je predivna priča koja povezuje i kreativnost ljudsku i sve moguće vidove umjetnosti i kulture, možete ih i uvezati kroz Pleter i stvoriti jednu predivnu, jel, kompoziciju koja nas može određivati u najboljem smislu, i zato se dogodio Pleter i neka se dogodio i preponosni smo što jest. KUD Pleter posjeduje bogatu zbirku originalnih i rekonstruiranih nošnji Hrvatske. Nošnja koju smo obnovili s kraja 19. na početak 20. stoljeća nema odrednice velike da su to neke specifičnosti u odnosu na ovaj dio Dalmatinske zagore. Poprilično je to slično nošnjama koje su nam u okruženju. Jedan dio nošnje nam poprilično sliči na nošnju Cetinske krajine, ali imamo i odrednice praktički i ovog zaleđa splitskog prema Muću i prema Kaštelanskoj zagori. Naravno, jedan dio nošnje nam ima i odrednice Poljičke republike, ali suma sumarum sve je to nekako, jel, mali detalji nas razlikuju da znamo da je netko od nekud. U to vrijeme se svako selo razlikovalo tamo po nekoj boji, po nekakvom vezu, po nekakvom specifičnom detalju, ali u principu smo po toj nošnji poprilično vezani za
vezani za ovaj dio Dalmatinske zagore, tako da nekakav baš specifikum i nemamo, da je izdvojen u cijelosti. Čak ni u novijoj nošnji koja je nastala kao zadnja, posljednja faza razvoja nošnje, tu smo praktički ko cijela Dalmacija, niti kao Dalmatinska zagora ovog dijela, nego ko cijela Dalmacija, jer je to normalno, prirodni razvoj, da u zadnjoj fazi kad se gubi nošnja kao regularno odjevanje, jel, među narodom, kad ona postaje, izlazi iz mode, apsolutno joj se više ne drži, da smo nekako svi došli u isti oblik. Nošnja kuda pleter, zbog nekih se detalja ipak izdvaja i razlikuje u baštinskom bogatstvu. Međutim, ono što jest dobro i što pleter ima specifično za razliku od drugih, a to je da se od prvog dana postavio kao kulturno-umjetnička udruga koja će jako puno raditi na revitalizaciji svoje nošnje u originalima. Što bi značilo, polažemo jako puno truda, ulažemo jako puno novca. Zato smo zahvalni svima onima koji stoje iza nas od općine Dugopolje, turističke zajednice, Ministarstva kulture i svih ostalih koji nam pomažu da praktički ono što radimo, radimo stvarno da je reprezentativno, da je na granici istovjetnosti muzejskih originala koji su sačuvani, a onda to iziskuje jako puno truda. Kad vi imate samo, ne znam, specifični vez bijelo na bijelo, izvesti jednu okrugu, znači koja je za djevojačko oglavlje, odnosno žensko oglavlje, jednu primetaču koja je praktički prsište na djevojačko na unošnji, treba vam sati i sati rada. Svi ti bodovi su specifični, drugačiji su, jel? I taj trud da to nije nešto kupovni materijal, pa evo iz današnjeg doba pa ćemo mi to napraviti, to je nešto što pleter stvarno daje maksimum od sebe. Sve što radimo, radimo polako, ali radimo 100% točno i reprezentativno. Najveća vrijednost djelovanja kuda, sretna i nasmijena lica mlađih i starijih generacija, ujedinjenih u očuvanju tradicije. Ali ono što ja smatram da je najveća vrijednost i najveće postignuće kuda pleter je da funkcionira danas, da okuplja jako puno mladih ljudi i da čuva svoju tradiciju, da neće ni na koji način ova kultura ovog zavičaja u 21. stoljeću, kad se svi odmiču od folklora, kad se gubi taj interes uopće za staru tradiciju, kad je jednostavno vrijeme donijelo nekakva druga okruženja, da se kod nas to neće dogoditi. Mlađe generacije danas s guštom pričaju o svom prisustvu, druženju, nastupima koje je sa sobom donio poznati kud. O svojim počecima govori nam dugogodišnji član. Pa nije me pogura niko, pogurala me zapravo učiteljica u osnovnoj školi, nešto sa mnoj klapa ispod klupe i ona je rekla, mami pa mogao bi on to probati, jer nisam bio baš za nogomet i ove sve popularne sportove zapravo šta vuku mladu dicu. I vidio sam da se tu neka dica igraju u dvorani, nešto su igrali, meni je to se činilo interesantno folklor, ko folklor nisam uopće bio upoznat, niti me to interesiralo, ali evo dica tamo nešto igraju, mogu li ja, ko svako malo dite, normalno da možeš, šta folklor bi treba raditi, svi mogu, svak može, kad god hoćeš samo dođi. Tako i ja došao, bilo dobro, vidio da me ide takt jedan, dva, liva, desna, meni dobro išlo, ljudi te hvale, kad te negdje neko hvali, tako tu i ostaneš i evo. 2022. a ja i dalje tu. Pitamo se kako zadržati dijete u tradicijskim krugovima. Folklor, kud pleter, sve to je. Nošnja teška je, vrijeme vruće je, sve to je, ali kad ti putuješ, kad ti nastupiš par puta, kad je pljesak, kad je mater kući zadovoljna šta si ti tu došla, kad njoj čestitam da sam gol da, a nisam ja nikad zna dat. Kad se to sve putovanja, to druženje, ako ne pokušaš, ako ne probaš, ne vidiš, ne možeš ti to baš tako shvatiti. Stvarno je lipo i baš se osjećaš ponosno i bude stvarno super. Svako gostovanje na međunarodnim festivalima stvara prijateljske veze s drugim društvima. Pa, kako vam to glasim, krenemo i svi ti mašu kao ajde lipo, ti bar negdje ideš. Ko mali, ko dite, ti ne kužiš baš zapravo šta radiš. Kako ti čuvaš neku tradiciju, kako je to stvar koja je baš predivna i kako radiš to šta treba raditi. Moderniziralo se sve, a ne tako mi nismo. Ovdje što su razlike nošnji, razlika svega, oni ne kuže šta je, ali jednostavno primijete da je to čvrsto, da je to ljudi, da smo mi sa sela, mi to guštavamo, a ljudima objasniti koje je to gušt. Cilj ostaje i dalje isti, približiti djeci tradicijsko društvo u ovim modernim, nepredvidivim vremenima. Pa to je najveći problem zapravo folklornih društava, šta je li krene faks, je li krene škola, nekakve obaveze posla i tako to, pa se dešava jako velike smjene generacija, što je zapravo i moj posao tu sad bija dovest
to mlađe društvo koje je sada naravno u porastu tih dice i ljudi, što imamo veliku sriću što smo u porastu tog broja. Znači, teško je, ali imaš nekakav hobi i taj hobi zapravo nešto vrati. Znači, sva ta putovanja, sva taj gušt, taj kut to vrati. Imamo igrati nogomet, termine i bilo šta. To je isto obaveza nekakva, ali kut, pleter, folklor, to ti uvijek nešto vrati. A kako ih privući, zainteresirati, znaju oni iskusni. Pa najviše ih nekako privuća to društvo. Folklor kao folklor, to je lipo, ali to je lipo nama kako je sad Marijana meni usadila u sve ove godine, zapravo ti dala na važnosti šta ti zapravo radiš. Mi sad čuvamo tradiciju, nije lako pokazati ditetu da je lipo na Svetog Mihovila kad bude misa na dan općine i vruće, jednostavno to je već 9. mjesec, skoro lito je, vruće, a otiću nošnji na misu ili na bilo kakav takav način, popet se na binu ili na mimohodi cijeli dan šeta za toj nošnji i na kraju dana pak bi zadovoljan. To smo uspjeli prvenstveno jer se ljudi druže i na momente prije i nakon tog svega što te zapravo pune zadovoljstvom, to smo uspjeli dobiti i ide. S jednog na drugog, to je rekla kazala, je najbolje. Kada se sve zbroji, nakon skoro 25 godina djelovanja, Kut Pleter stvara i dalje pozitivnu klimu u zajednici, potiče mlade na promišljanje i očuvanje zavičane kulture. U sveučilišnoj se galeriji otvorila izložba Dani slovačke umjetnosti u Splitu, a ostaje otvorena do 23. srpnja. Dani slovačke umjetnosti u Splitu u sveučilišnoj galeriji. Cilj projekta je približiti rad slovačkih umjetnika mlađe i srednje generacije galerijama evropskih gradova. Ove godine izložba konačno stigla i do Hrvatske. Cilj ovog projekta je približiti radove slovačkih umjetnika sa hrvatskim umjetnicima i spojiti zapravo naše galerije. Umjetnici koji sudjeluju na ovoj izložbi su umjetnici mlađe i srednje generacije iz Slovačke, također studenti sa umjetničke akademije u Slovačkoj. Slovačka, zemlja bogate povijesti, spregršt kulturnih institucija, čiji identitet je integralni dio šireg evropskog konteksta. Jedinstvena evropska zajednica ima zajedničke civilizacijske temelje. Well, it's a exhibition that's displaying Slovakian artists. Ovo je izložba koja objašnjava slovačku umjetnost i koja se želi povezati s hrvatskom publikom i odlučili smo organizirati izložbu slovačkih umjetnika s kojima surađujemo u galeriju Slovačkoj. Želimo pokazati radove hrvatskoj publici ovdje u Splitu. Postav ove izložbe reflektira umjetnike koji su izlagali i surađivali u novijem vremenu s Galerijom suvremene umjetnosti u Slovačkoj. U fokusu projekta je stvaranje odnosa u povezanom evropskom prostoru, što dovodi do predstavljanja zanimljivih umjetničkih ostvarenja stranoj publici. Izložba je organizirana u suradnji s umjetnicima s kojima radimo već nekoliko godina. Izložba govori o tome što se događa na umjetničkoj sceni. Ovo je mali korak koji bi mogao biti most između slovačke i hrvatske umjetnosti. Pravi cilj je napraviti poveznicu s hrvatskom publikom, sveučilištem, umjetničkom scenom u Splitu i Hrvatskoj. Ovdje možete vidjeti 29 umjetnika, 29 radova, različite tehnike i stilove, klasične slike i fotografije, nove medije. Umjetnički kadrovi odgovor su na trenutne društvene probleme, reflektirajući povijesni i kulturni diskurs. Već je najavljen sljedeći događaj. Sljedeći događaj u Dubrovniku, 18. srpnja, i bit će prezentiran performans i nekoliko umjetničkih djela, te koristim priliku pozvati hrvatsku publiku da dođu u Dubrovnik, ali i u Splitu, ovu predivnu galeriju. Ideja ove izložbe nije nastala tek tako. Ovo je jedan stariji projekt s kojim želimo djelovati svake godine. Ovo je 6. ili 7. država koju smo posjetili s ovim projektom. Naravno, umjetnici se mijenjaju, radovi se mijenjaju. Prvi dani slovačke umjetnosti su bili u Beču, u Austriji i onda smo išli u London, Amsterdam, ali mi se prije svega želimo povezati s državama koje su slične nama, našoj povijesti. Zadnja izložba je bila u Bugarskoj, u Sofiji i sada smo u Hrvatskoj koja je predivna. Split je predivan, Splitsko sveučilište, galerija, kampus i doista vrijedi posjetiti.
Pažnja izložbe usmjerena je na medij slikarstva, čime autori oslikavaju trenutne društvene situacije ili osobne intimne probleme. Možda ovakvi susreti postanu tradicija. Ne znam, nadam se da će biti i ostalih projekata koji će biti temeljeni na povezanosti koju smo već napravili s ljudima na ovom sveučilištu, u galeriji. I nadam se da ćemo se vidjeti sljedeći put. Zadatak je svakako stvoriti uvjete za promjenu nacionalnih kultura Europe. Upravo je to misao vodilja projekta Dani slovačke umjetnosti. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Ja sam Čiba Brestice. Otvorila sam vrata i čekam je da uleti. Sva sam utrnila od čekanja i ladno mi je. Gnizno mi se nagrišpalo, osmrvjenih grančic. Zaklopila sam oči, sad mi se pari da sam čiba sticon, koja ne more letit. I samo čuti ljubac operja. Sklopila sam ruke, bodu me prsti ožice i brokve onokat. Ne morem ruke raširit, ne morem oči otvorit. Ja sam čiba, ja sam tici čiba. Poštovani gledatelji, toliko u današnjem izdanju emisije Dalmacija moga oka. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!